kad dozvole vremenski uvjeti, dakle od jeseni krećemo i sa kulturnim uređenjem i uređenjem samog okoliša i mislim da smo dobili jedno novo, jako lijepo dječje igralište i okupilište u samom maltene srcu grada Koprivnice. Hvala vam svima. A koliko ima? Na kojoj površini ispričavati? Sad, površina je trebao bi izmjeriti. Je li ima potrebe za još igrališta u gradu Koprivnici? Kako je stanje? Treba li obnavljati neke dječje igralište? Imamo cirka 35 igrališta u gradu Koprivnici, u svim kvartovima, ali svako malo dobijemo ili poziv da se nešto malo obnovi i izrenovira ili da negdje dođemo sa novim igralima i sa novim igralištima, što je isto tako jedna lijepa priča. Zato jer pokazuje da grad živi i da grad raste. Svake godine se napravi inventura, obilazak, ono što se mora obnoviti se obnovi i definitivno je da ćemo i dalje pratiti taj trend koji smo imali. Možete unazad povući. Drni plast, rušimo na sebe. Ide.